Prije dvije godine počeli smo s jednom lijepom aktivnosti da na kraju ove lijepe pobožnosti bude svjedočanstvo vjere. Pa evo ja pozdravljam gospođu Marinu da dođe pred ovaj zanimljivi mikrofon. Mikrofon je vaš. Gospođa Marina Šturlić, voditeljica molitvene zajednice Kraljice obitelji. Dakle, to su mali molitveni krugovi, ali o tome će nam ona nešto još više i reći, koja okuplja pa na tisuću molitelja, tako? Puno ih ima. Ali dobro, ono prije nego što malo samo o toj molitvenom vjenčicu Kraljice obitelji. Što vas tjera, znači ste medicinska sestra, da okupljate ljude na molitvu, potičete, vjerojatno i dobro obitelji molitvu? Tradicionalni vjernici i kao mladi bračni par, naravno, svijet je bio pred nama, Bog nas je blagoslovio prvim djetetom koji je bio zdrav, jak i tako, sve je bilo u redu. I onda je na neki način zaslužan Sveti Josip što smo mi doživjeli jedno obraćenje, iako ja to volim reći, doživjeli smo susret sa živim Bogom. Na samog Svetog Josipa rodio nam se mlađi sin, mjesec dana prerano, znači prije godina. Pa što mu dali ime? Josip. Sa malom porođenom težinom, sa jednom prirođenom manom. I rekli su doktori da ga možemo krstiti, da se možemo pomoliti, da dijete vjerojatno neće preživjeti. I ponavljam ono što sam rekla, bili smo mladi, neiskusni, mislili smo da se to nama ne može dogoditi. Medicinskim sestrama se može dogoditi da budu neke medicinske teškoće. Naravno, mislim da je to i... Znači, sve to bi on si pomogao da bude baš negdje sve kako je on zamislio. Tako. Što nam je Fra Marino lijepo propovijedala. Upravo to. I zaslugom Svetog Josipa mi smo doživjeli susret sa živim Bogom. Ukratko, nismo znali ni kako se moli Svetog Josipa. Nismo bili pobožni, nismo bili štovatelji Svetog Josipa. Ali sam ja nekako znala da je na Trešnjevci u Zagrebu izmjeđe iz Zagreba crkva Svetog Josipa. Otišli smo i nigdje nije bilo svećenika. I mi smo klepnuli pred Svetog Josipa i pitali jedan drugog, a kak se to sad zagovara? I suprug se prvi sjetio, ja sam naravno plakala i bila sam očajna. Kad se susretite s tim da vam Gospodin može i oduzeti dijete koje vam je prije par dana dao, on je rekao ništa, ovako ćemo svakog Svetog Josipa, mi ćemo kao obitelj dolaziti kod Svetog Josipa. I daćemo ime Josip, Joža, sam si je donio ime. I da skratim priču, Sveti Josip je na taj način ušao u našu obitelj. Mi smo počeli moliti, a Sveti Josip nas je počeo odgajati. Svaki dolazak na Josipovo, jedno smo čekali, jer bi tada nas, čuli smo riječ Božju, čuli smo homiliju. I ja kao majka i on kao suprug počeli smo se mijenjati, počeo se mijenjati naš brak. Više nismo ništa prihvaćali zdravo za gotovo, nego smo sve shvaćali kao dar Božji. I ono što je bitno i što svima vama, pogotovo mladim bračnim parovima, želim reći, možda bi to bio odgovor na to zašto se mnogi brakovi raspadaju, bilo nam je strašno teško. Josip je Bogu hvala danas i završio školu i radi kao kuhar. I tu je posredovao Sveti Josip, dobio je posao zagovora Svetog Josipa. Ali upravo te teškoće, primjeru Svete obitelji i Svetog Josipa, nas su vodili kroz svih ovih 30 godina. I kad sam znala reći suprugu, pa budi strpli, pa vidiš kak je Sveti Josip strpli, pa radi, daj se poučiti. On je na to rekao, pusti ti Svetog Josipa. On je živio s Marijom, a ja moram s tobom, daj mi vremena. Je suprug je ovaj koji fotografira, dajte stavite mi vremena. Pa dobro, Marija ima sina, smišno je ime. Pa dobro, vi ste i voditeljica ili predsjednica, ne znam hoću dati, molitvene zajednice Kraljice Svete obitelji. Da. Je tu Marija. Molitvene obitelji. Pa mi smo recimo preko Josipa, preko Svetog Josipa došli do Marije. Što mi je zanimljivo, što to se dogodilo, da? Kao što sam rekla, počeli smo i ono što sam ja s vama jednom prilikom i podijelila, taj naš hod k Svetom Josipu urodio je tome da kada sam ja počela aktivnija biti u župnoj zajednici, uvijek sam njega vukla sa sobom. Znate zašto?
iz praktičnog razloga nije mogao prigovarati ako je kasnila večera. Rekla sam, uzmi aparat i slikaj ako nećeš moliti krunicu. To sam čula danama instrukcije kad se dolazi do tekste. Da, ali to je veliko bogatstvo i to je zajedništvo. I to nas je vodilo prema molitvenoj zajednici. Dakle, i mi smo se tražili, htjeli smo nekako bliže, biti bliže Bogu, odnosno kako su bujali to je plod Duha Svetoga, molitvene zajednice u gradu Zagrebu. Našli smo se u molitvenom vijencu Kraljice obitelji, znate iz kog razloga. Jer nismo trebali hodati po duhovnim obnovama, po nekakvim sastancima, nego smo uzeli jedan dan u mjesecu. Dakle, molitveni vijenac funkcionira u župnoj zajednici, tako da se nađe 31 obitelj, svaka obitelj dobije jedan dan. Znači, od 1. do 31. I taj dan u mjesecu obitelj moli i moli doma. I to je meni bilo jako praktično i na taj način smo uvodili naše sinove u molitvu. Naš dan je prvi u mjesecu i prvog sam ja rekla, danas moramo. E onda je drugog sin imao ispit, pa smo i onda morali, pa smo trećeg morali, pa smo četvrtog. A ono još što nas je privuklo toj molitvenoj zajednici je da su molitveni vijenci udruženi. Kao što ste vi rekli, ima nas oko 3.500 diljem Hrvatske. Dakle, svaki dan netko za vas moli. Jer obitelj koja se stavila na službu blaženoj Djevici Mariji moli za svoju obitelj, za sve obitelji hrvatskog naroda, za crkvu i domovinu. I ono što je još bitno, i svećenici nas rado prihvaćaju, svećenik, župnik je duhovnik molitelj ugenca u župi u kojoj djeluje. I mi posebno molimo za naših župnika, a župnik nam je tako mjesečno služi misu na naš van. Jel primate novi član? Da kako, primamo, evo, na Bezgrešnu, 8. prosinca, zvao nas je župnik u Viroviticu, tamo smo oformili 3 molitvena vijenca, dakle 3 vijenca po 31 obitelj. I toliko su bili razdragani ljudi, za one možda koji ne znaju, to je onaj dio Virovitice u kojem su ljudi koji su iz napočenih dijelova Hrvatske se doselili, to su mlade obitelji, čekali su u redu i pitali su veličasnije se možemo učlaniti i mi i od tada su oformili još 2 molitvena. A ja mislim da je u redu da sad vaših supruga pozovemo, Bože da molim uzmite njegov aparat. Ajde Bože da ga presadimo. Ko je taj koji sluša svoju suprugu? Je li naravno biti Bož ovakve zauzete gospođe? Ja sam onaj kao osobu. Vi ste? Ja sam onak isto kao Sveti Josip. Šuti, molim. Ne bih puno htio pričati, ne bih puno htio zauzeti mjesta i riječi, da ne zasijeli svoj suprug. Kakvi su to zove Božili, dajte mi jedan mjesto. Evo, neću izaći se obeniti se za vašu obitelj, a ja ću samo reći ovim molitvenim vjenčićima, ja se nadam, iako i znam da bi čovdje pohvalio, ali ja bih htio još jedan molitveni vjenčić ovdje oformiti, pa evo, da počnemo sa prvim svijetom, do tada ćemo valjda osvijeti. Može, mi ćemo doći 16. molitveni vjenčić Kraljice obitelji, možda je to još zgodno za napomenuti. Imamo jedino 3 zajednička vodočašća kada se okupljamo na nacionalnoj razini. I to je u 5. mjesecu, idemo na Mariju Bistrici zahvaliti Nebeskoj Majci Mariji, jer vjerujemo da nas je ona pozvala u svoj apostolat. Onda idemo k njezinom mužu, idemo k Svetom Josipu, Marijinom mužu, evo, kojemu smo mi kao biti posebno zahvalni jer nas je ona upravo uvjerila. I da kako idemo na dan neovisnosti Republike Hrvatske u Krašić, jer molitveni vijenac želi postati vidljiv na svjedovatelj Zemljičevi vjerovosti. Eto tako da oni koji se učlane, bit će dio jedne velike čete, jednog velikog Facebooka molitve za obitelj, crkvu i domovinu. Hvala vam lijepa, mislim.